medal race sve ili ništa. Nismo zadovoljni sa 7., 8., 9. i 10. mjestom, tako da smo rekli idemo po pobjedu pa šta bude. Zadnji dan puhalo jako. Pokazala sam da sam malo napredovala po jačem vjetru i eto šta reći, zadovoljna. Zadnji plov je najbitniji. Kako je ući prvi u cilj pred ovoliko publike? Pa lijepo imati publiku, znaš da te svi gledaju, prate i onda se moraš dokazati. Bilo je naporno? Je, cijeli tjedan je stvarno bilo naporno, uvjeti su bili nepredvidljivi, stvarno užasni. Organizacija isto nije bila baš kako treba, tako da sve u svemu 6. mjesto ukupno na svjetsko prvenstvo, mislim da je dobar rezultat. Dobro je bilo, danas je bilo ok. Dosta vjetrovito, 2 regate, dosta teške i mogu reći da se danas već vidjelo u stvari ko je spreman fizički, ko je malo manje spreman. Nas nekoliko smo stvarno sposobniji po ovome bili i odjedrili smo stvarno super. Ja sam tu radio dobar, mogu reći, zadovoljavajući dan. 4. i 1. mjesto stvarno super, tako da eto, sad se treba odmoriti, odraditi trening još jedan lagan i otići na masažu, dobro se najesti, sutra u stvari ponoviti ovo ako ikako moguće. Stvari idu za sad odlično, na 2. smo poziciji, svi ulazi su nam u prvi 10, tako da veselimo se sutrašnjem danu. Mislim da ćemo jedriti 3 regate u finalu još. Svašta se tu još može dogoditi, međutim, kao što sam rekao, svi rezultati su nam u 10, nemamo neki veliki rezultat koji odbacujemo, tako da je sve pod kontrolom. Idemo opet iz regate u regatu i vidjeti kako će se to odvesti do kraja.